Sjediš i miću svojemu jatu i otvori knjigu čudnovatu, koju primi od jataka svoga, od Rajića Stipe iz Buhova. Nedaleko od širokog brijega i u kojoj izvješćuje njega Harambašo uzdanice naša, topli pozdrav primi od pajdaša. U nedjelju prvu ženim sina iz Hamzića gornjih od Prusina. Pa me brine, brate Andrijica, turski silnik Juso Naletica, koji vršlja po selima našim, pa se Andro itekako plašim da u svojoj zulumčarskoj zloći prvu noć sa snahom ne prenoći, jer sam čuo slučajeva taki koje vrši silnik naopaki. Zato Andro u prvu nedjelju, kad mi djeca budu u veselju, da s njom ne bi dočeka svanuće i vršio gnusno oskvrnuće, da ovoga turskog zulumčara otpremimo skupa do